koji su se izvo smo imali priliku ovog usvajanja dnevnog reda, evo šta očekuje naša nastavka? Pa mi smo ukazali da je došlo do kršenja člana 194 poslovnika kojim je tačno rečeno da se prijedlozi sa obrazloženjem moraju dostaviti minimalno 3 dana zastupnicima prije održavanja sjednice na kojoj će se isto ministri imenovati. Mi smo jutros na ulazu u skupštinsku salu dobili 2 CV-a za 2 ministra, što smatramo zaista da je neozbiljno i neodgovorno. Nismo imali priliku čitati, vidjeti kompetencije tih ljudi. Međutim, usvojili smo dnevni red, isključivo zbog toga što je na današnjem dnevnom redu i budžet kantona Sarajevo. Mi smo već u mjesecu martu, krajem ovog mjeseca ističe privremeno finansiranje i da ne bi bili ni neki blokator ili nešto prolongirali u kantonu, odlučili smo podržati. Mnogi zastupnici jutros koji su postavili pitanje predlagaču, odnosno gospodinu Mandi Deviću, nisu dobili odgovor. Kako to komentaraše, hoće li to biti sad neka praksa da bi iz obzira na vaše pitanje ostanete uskraćeni? Pa iskreno, ja sam u drugom mandatu i ovo još nisam doživjela da predlagač odbija odgovoriti na pitanja zastupnika. Veoma bahato, ali mislim iskreno nije ni neko iznenađenje. Vidjeli smo još protekla 3 mjeseca otprilike kako se stvari dešavale. Vjerovatno ćemo imati ovakvih epizoda i dalje. Vi ćemo naravno ukazivati na njih sada koliko će to biti djelotvorno. Čuli smo nezvanično da bi budžet trebao biti povučen sa dnevnog reda i trebalo se naći na sjednici 11. marta. Mi nemamo nikakvu zvaničnu informaciju. Čula sam i ja u pravnicima da će se sjednica nakon vlade i potvrđivanja komisija prekinuti, odnosno da će se nastaviti 11. što je opet samo dokaz da je cilj. Šta je u stvari prioritet nove vlade, a to su imenovanja, fotelje, pozicije, a dakle budžet će da čeka i zgrađe se ovaj detalje. Još uvijek se tijeku. Interesu.